Dobar večer, poštovani gledatelji. Pratite sedmicu emisiju u kojoj donosimo pregled najaktualnijih ovotjednih zbivanja. Na početku izdvajamo važnije teme. Na Splitskom gradskom vijeću usvojena izmjena i dopuna DPU-a za Žnjan. Općina Dugi Rat proslavila četvrt stoljeća. U Solinu tradicionalno organiziran križni put na korijenima kršćanstva. Privremeno rješenje o sudbini Žnjanskog platoa usvojeno je jednoglasno na sjednici Splitskog gradskog vijeća. Već od ove godine na Žnjanskom platou niknut će montažni ugostiteljski objekti, WC i garderoba, dok se konačno rješenje očekuje 2020. godine. Svi prisutni vijećnici složili su se oko Žnjanskog platoa te su prihvatili prijedlog za privremeno rješenje koje će biti na snazi kroz ovu i sljedeću godinu. Na Žnjanskom platovu trebalo bi biti 8 koncesionara i 16 ugostiteljskih objekata. Bit će 10 WC-a i garderobnih ormara. Bit će osigurano i preko 1000 ograđenih parkirnih mjesta, polja za rekreaciju te sportske i zabavne manifestacije. Do konca lipnja na Žnjanu bi se trebali provesti radovi na provlačenju priključaka vode, struje i kanalizacije prema trasama konačnog rješenja platoa do ugostiteljskih objekata, WC-ova i koncesijskih polja. Uređivanje na osnovi konačnog rješenja građevinskih dozvola koje će nastupiti nakon usvajanja DUP-a počet će krajem 2019. a očekuje se kako bi do kraja 2020. godine cijeli projekt trebao biti realiziran. Na tapetu je bilo izvješće o radu gradonačelnika. Čim je sredinom lipnja preuzeo dužnost splitskog gradonačelnika, Andro Krstulović Opara susreo se s prvim problemima. Tih dana gradom je kružila priča kako se Ultra neće održati, no gradonačelnik je nakon niza sastanaka uspio zadržati taj festival u Splitu i narednih 5 godina. Bez proračuna i bez pravih alata za sufinanciranje tog važnog festivala koji je dramatično promijenio izgled našeg grada kako na turističkom tržištu, kako na turističkoj mapi, ali isto tako i u ponašanju zapravo i naših turista, ali i samih građana zbog tog važnog festivala koji je promijenio zapravo turistički proizvod u ovome dijelu Republike Hrvatske. To smo pregovorima uspjeli postići, tako da je ponovni organizator Ultra festivala nakon uspješnog održanog zadnjeg festivala o prošlog ljeta, koji je prošao bez ikakvih poteškoća u komunalnom segmentu, u segmentu čišćenja, potpora gradskih službi koje su jako dobro dočekali taj događaj, donio odluku o održavanju Ultra festivala i narednih 5 godina. Veći dio prošle godine Split je bio bez proračuna, a onda je u drugom dijelu godine u svega 3 mjeseca proračun donesen čak 2 puta. Naš grad je bio disfunkcionalan i nije imao proračun do te sjednice, 12. rujna. Dakle, donijeli smo taj proračun, pripremili ga, učinili ga vrlo efektni i njegovo izvršenje kojeg ste izglasali krajem ove prošle godine zapravo svjedoči o njegovoj uspješnosti. Gradonačelnik se i osvrnuo na situaciju oko Karepovca, čija je sanacija započela u studenom prošle godine. Već smo 22. listopada potpisali ugovor sa novim izvođačem da bi mjesec dana nakon toga, 23. studenoga, krenuli sa sanacijom Karepovca. Karepovca je jedne ekološke bombe koja je zbog smrada i svih kasnijih tema koje su otvorile, konačno približile javnosti, ali svakom građaninu, ne Splita, nego cijele Hrvatske, koliko smo zapravo mi loše postupali prema našem okolišu i kako smo se ponašali prema okolišu. Osim toga, gradonačelnik je u izvještaju uvrstio i Žnjanski plato, situaciju oko prometa i nabavku rabljenih autobusa, a spomenuo je kako je proveo racionalizaciju gradske uprave. Iako je oporba, prije svega stranka Pametno, imala primjedbe na gradonačelnikovo izvješće, ono je na koncu usvojeno sa 17 glasova za, 7 ih je bilo protiv, dok ih je 6 bilo suzdržano. Splitski gradonačelnik Andro Krstulović Opara i ravnatelj Centra za restrukturiranje i prodaju Milan Plečaš potpisali su u Banovini 2 ugovora. Ugovor o ustupanju potraživanja bez naknade i ugovor o prijenosu dionica temeljem kojeg je grad Split postao vlasnik preko 65% dionica Hajduka. Prvi ugovor koji je splitski gradonačelnik Andro Krstulović Opara potpisao sa ravnateljem Centra za restrukturiranje i prodaju je ugovor o ustupanju potraživanja bez naknade, prema kojem CERP prepušta gradu Splitu potraživanja u iznosu od 2,28 milijuna kuna, dok prema drugom potpisanom ugovoru o prijenosu dionica grad Split je povećao svoj vlasnički udio u Hajduku s trenutnih 56,09% na 65,92% dionica.
Sad ćemo zapravo postati i ovim aktom i pravni vlasnici kako ovog značajnog udjela od 9,82% koji zapravo tvori jednu vrijednost od 26 milijuna kuna, čime ćemo zapravo vlasnički udjel grada u temeljnom kapitalu povećati na 65,92%. Podsjećam, do ovog trenutka udio grada vlasničkom odjelu Hrvatskog nogometnog kluba Hajduk je bio 56%. Krstulović Opara kazao je kako postoji prostor još većeg povećanja vlasničkog udjela u Hajduku. Vlasnički udjel zajedno sa mogućom dokapitalizacijom koju bismo učinili zbog daljnjih rješavanja otvorenih pitanja koje smo naslijedili između Hrvatskog nogometnog Hajduka i mi, a koja se vezuje za nenaplaćenu komunalnu naknadu. Udio Hajduka sa tom udjelom vlasništvu Hajduka sa tom dokapitalizacijom bismo naš udio podigli na 67,37%. No, to je nešto o čemu ćemo tek u narednom razdoblju govoriti. Kako potpisivanjem ova dva ugovora Hajduk postaje potpuno lišen svih mogućih opasnosti i sada je u potpunosti većinski vlasnik kluba, grad Split i nitko drugi, posebno je naglasio Krstulović Opara. Predsjednik uprave Hajduka Ivan Kos izrazio zadovoljstvo potpisivanjem ovih ugovora i kazao je kako su na tragu izvrsne suradnje sa gradom i sa trenutnom vlasti. Kako smo i na početku našeg mandata rekli da ćemo sve potencijalne bivše probleme, volimo reći kosture iz ormara, izvaditi, otkloniti i riješiti. Upravo ovo je jedan pravi put kojim idemo. Hvala Vladi Republike Hrvatske, hvala gradonačelniku i nastavljamo i veselimo se i dalje suradnji upravo da riješimo probleme, a danas je Hajduk u situaciji gdje nema više problema i nema više tih, nazovimo, kosture iz ormara koji bi mogli ugroziti poslovanje. Ravnatelju Centra za restrukturiranje i prodaju Milanu Plečašu, Vladi Republike Hrvatske i svim splitskim gradskim vijećnicima koji su potvrdili ove odluke potpisivanja ugovora, te posebno predsjedniku Vlade Andreju Plenkoviću s kojim je vodio pregovore prošle jeseni, jer je na njegov poticaj Vlada Republike Hrvatske donijela odluku o prijenosu vlasništva na grad Split, posebno se zahvalio splitski gradonačelnik Andro Krstulović Opara. Dugoračani su proslavili još jedan rođendan svoje općine i blagdan Svetog Josipa, zaštitnika župe i mjesta. Na proslavi je bila i naša TV ekipa. Svečano je danas bilo u općini Dugi Rat. Polaganje vijenaca na spomen križu svim poginulima za domovinu svečanom sjednicom i svetom misom, mještani Dugog Rata proslavili su 25. godišnjicu osnutka općine i dan nebeskog zaštitnika blagdan Svetog Josipa. Kako je općina stabilna i kako je u tijeku realizacija za mjesto itekako važnih infrastrukturnih projekata na svečanoj sjednici, istaknuo je to načelnik općine Jerko Roglić, koji je kazao kako se posebno raduju u početku izgradnje školske dvorane i vatrogasnog doma. Želim navesti značajne poslove koje nas čekaju tijekom 2018. a to je nastavak saniranja oborinske odvodnje u nerazvrstanim cestama na području naše općine. Predviđa se nasipanje plaža žalom uređenja oštećenih šetnica i mulova. Također nastavak uređenja šetnice Mali Rad Sumpetar druga faza, te Suhi potok Mali Paris druga faza. U Bajnicama se predviđa izgradnja potpunog zida ispod dućana te uređenje puta Vezike. Planiramo u ovoj godini urediti nogostup u dućama pored novoizgrađenog hotela u dužini 800 metara, za što planiramo potrošiti cirka 1.100.000 kuna. Načelnik općine Dugi Rat Jerko Roglić posebno je istaknuo kako je privatni sektor u zamahu i kako sve rade za poboljšanje usluga u turizmu. Osim što na raspolaganju imaju 3 hotela sa više od 250 kreveta, ako se tomu pridodaju i privatni turistički kapaciteti, onda ta brojka raste na više od 8000 kreveta, što je i potvrdila direktorica turističke zajednice općine Dugi Rat Kate Brahović. Pa gledajući prethodnu godinu, naše brojke su veće u odnosu na godinu prije. Imali smo oko 53.000 turista, što je za oko 24% više u odnosu na prethodnu godinu, odnosno 370.000 noćenja, što opet više od 20% u odnosu na prethodnu godinu. Što se tiče naših turista, najviše nam dolaze iz Poljske, Češke, Njemačke pa Slovačke.
Kako je općina Dugi Rat jedna perspektivna sredina i kako za razliku od drugih dijelova županije nema iseljavanja, naglasio je to zamjenik župana Splitsko-dalmatinske županije Luka Brčić i od zajedničkih projekata sa općinom Dugi Rat istaknuo izgradnju novog reciklažnog dvorišta i sportskog objekta u naselju Ori, kojim se Dugoračani posebno vesele. Gradnja nove školske športske dvorane je vrijednost negdje oko 7 milijuna kuna, gdje će županija već tijekom ove 2018. uključiti se u aktivnu gradnju, jer građevinska dozvola je ishođena i evo može početi ta kapitalna investicija itekako značajna za ovo područje. Isto tako u plan je i nabavka vatrogasnog vozila, jer ovdje znamo da imamo značajno vatrogasno društvo koje se evo i prošlog ljeta pokazalo svojim djelovanjem. Osim održavanja svečane sjednice, polaganje vijenaca i odavanjem počasti svim poginulima za domovinu Hrvatsku te Svetom Misom, Dugoračani su ponosno proslavili 25. rođendan općine, ali blagdan Svetog Josipa, zaštitnika mjesta i župe, koji im puno znači. Meni puno. Mislim od djetinjstva. Ja to slavim i slavit ću dok sam živa. Novoosnovna općina Dugi Rat za svog zaštitnika uzela je Svetog Josipa i s time samim spoznaja je da nam to puno znači. Kao centar općine i kao ovoga promidžba za daljnje natjecanje poslovanja i ostalog. Kako Sveti Josip nije samo poseban za općinu Dugi Rat, već za cijelu Hrvatsku, poručio je kroz poruku javnosti župnik župe Svetog Josipa Don Božo Čubelić i istaknuo kako je Svetog Josipa prije 331 godinu Hrvatski sabor proglasio zaštitnikom hrvatskog naroda. Danas čovjek traga za mnogim stvarima, a vjera mu je možda na zadnjem mjestu. Evo, vjera mu je potrebna, poniznost. To je Josip imao u svome životu, skromnost, jednostavnost. Josip šuti kroz cijeli svoj život. Nema gotovo u Svetom pismu ništa o njemu napisano. On je slušao Boga i to je njegova veličina. Proslavu blagdana Svetog Josipa, nebeskog zaštitnika, zaručnika Blažene Djevice Marije i zaštitnika očeva i radnika te hrvatskog naroda, brojni Dugoračani obilježili su tradicionalnom procesijom kroz cijelo mjesto i svečanom svetom misom koju je predvodio Don Vinko Sanader, katedralni župnik Svetog Lovre u Trogiru. Rak vrata maternice drugi je najčešći rak kod žena i u kritičnoj su skupini žene od 25 do 64 godine. U Hrvatskoj godišnje oboli više od 300 žena. Danas je dostupno cjepivo koje može zaštititi žene od infekcije HPV-om i nastanka raka vrata maternice, no nažalost u Hrvatskoj nije dovoljno prepoznato. Infekcija HPV-om najraširenija je virusna spolno prenosiva infekcija, a deveterovalentno cjepivo štiti od 7 najčešćih genotipova virusa koji uzrokuju rak vrata maternice. U Hrvatskoj je cjepivo registrirano od 2007. godine i od tada procijepljenost je na razini države 9%, dok je u Splitu tek 2%. Mislim da roditelji moraju osvijestiti i javnost mora osvijestiti da je ovo cjepivo protiv raka. Da u bilo kojoj vrsti raka pričamo i kažemo da imamo cjepivo, da bi vjerovatno mnogobrojni od nas rekli idem se cijepiti. Pošto se ovo cjepivo veže za djecu, odnosno za mlađe dobne populacije, pošto se ovo cjepivo veže za spolne odnose, ali znamo da se ne prenosi samo tim putem, onda nekako postoji otpor populacije prema tom cjepivu. Mislim da moramo znati da nam se pružila prilika i da moramo, kao i ostali u svijetu, pristupiti ozbiljno tom cijepljenju, odnosno akciji cijepljenja djece. Rak vrata maternice najčešće je zloćudni tumor ženskih spolnih organa, koji se na ljestvici učestalosti malignih bolesti u žena nalazi odmah iza vodećeg raka dojke. Šokantne brojke pokazuju velik broj oboljenja, ali i smrtnih slučajeva u Hrvatskoj. Pa prema podacima Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, negdje godišnje oko 325 žena oboli od karcinoma grlića maternice, a negdje oko 140 ih umre. Međutim, problem je što mi u ovim dobnim skupinama od 15 do 44 godine, znači najmlađim dobnim skupinama, odnosno dobnim skupinama kada su najbolje reproduktivnoj dobi, na trećem mjestu se nalazi po incidenciji ovog karcinoma, odnosno na trećem mjestu po smrtnosti od ovog karcinoma. Pa evo, mislim da je to jako zabrinjavajuće i da to moramo misliti o tome. Ovo je ujedno jedini rak koji se može spriječiti cjepivom. Potrebno je osvijestiti javnost o ovom problemu. Meni je prijateljica umrla od toga virusa.
to što je zadržavala, mislim, imala ga je dugo godina. Jesam za, cijepljenje sam svakako, i za ovu malu djecu i za odrasle. Jesam za cijepljenje, djece pogotovo. Ništa, ako se može spriječiti, zašto ne? Zašto se ne cijepiti? Ja bi cijepila, ova je djevojčice, 8. razreda, najprije njih. Naravno da treba cijepiti, treba se kontrolirati, naročito ti cinevi. Nažalost sam i ja jedna od takvih koja sam imala humanopapilarni virus i operirala sam karcinom maternice, dobro sam kao što vidite i ja bih ipak preporučila to svima. Obavezno cijepi djecu, nema šanse to ne napraviti. U Splitu je samo 2% ljudi cijepilo svoju djecu. Bože sačuvaj, evo pa kad se dogode epidemije onda šta, ospica i čega li sve ne. Roditelji su ti koji trebaju shvatiti važnost ovog cjepiva koje je besplatno i dostupno svima. Svakako da se preporuča cijepljenje protiv HPV-a, tu nikako ne bi trebalo imati otpora. Obzirom da cijepljenje nije obavezno, roditelji daju svoj pristanak. Svi oni roditelji koji ne daju pristanak na ovo cijepljenje zapravo stavljaju svoje dijete u rizik da se ono nađe u onim brojkama koje smo prije spominjali. Gledan u svjetskim razmjerima, rak vrata maternice drugi je najčešći rak kod žena te treći uzrok smrtnosti. Godišnje se u svijetu dijagnosticira oko 500 tisuća novih slučajeva raka vrata maternice, a gotovo 300 tisuća ljudi umre od te bolesti. Zato je od presudne važnosti cijepljenje i odlazak na redovite kontrole. I ove godine u Staroj Saloni tradicionalno organiziran križni put na korijenima kršćanstva. Vjernici su se okupili u amfiteatru te su se nakon kratke molitve uputili prema manastirinama do groba Svetog Dujma. A na putu, moleći i prisjećajući se Isusove muke, prošli su 14 postaja. Arheološki lokalitet Salona, koji je nekada bio najveći grad u ovom dijelu Europe, predstavlja izrazito važno mjesto za katolike, jer su upravo u tom gradu djelovali prvi biskupi na prostorima današnje Hrvatske, a brojni od njih, poput Svetog Dujma, svoj su život skončali tragično. Bili su proganjani, mučeni i na kraju ubijeni. Više od 15 godina Solinjani njihovi gosti križni put održavaju upravo u Saloni, a i ove godine križ su nosili bračni parovi. Više od 15 godina se održava ovaj običaj da se u sklopu naše nadbiskupije kroz ovaj najstariji dio naše nadbiskupije, staru biskupiju Salonu, prolazi i održavamo pobožnost križnog puta. Već 4. ili 5. godinu čuvari Kristova groba i župe Svetog Kaja u Solinu također sudjeluju i prate Krista na križnom putu. Ovo je godina obitelji kako je naša nadbiskupija slavi i zato već i prošlu godinu kao godina oca, ovaj godina godina kao majke, godine obeći su godine obitelji, nose obitelji križne putove i mole predmole križne putove ili njihova djeca ili majke predmole, a očevi i majke skupa nose križni put. Unatoč tome što se najavljivalo loše vrijeme, tijekom križnog puta zasjelo je sunce, a na samom križnom putu tradicionalno se skupilo više stotina Solinjana. I ovako je svake godine, jer to je, vjerujem, jedna draga pobožnost u narodu i ljudima, zato što mogu sebe puno prepoznati i pronaći u pojedinoj Kristovoj postaji, koje im onda daju snagu i hrabrost da mogu i dalje nastaviti živjeti, nositi, boriti se sa svojim životom i životnim križevima. A križni put je otvorio solinski gradonačelnik Dalibor Ninčević, koji je križ nosio do prve postaje. Ninčević je rekao kako nema primjerenijeg mjesta od Salone za obilježiti ovaj događaj. Zapravo to je križni put naše povijesti, naše prošlosti. Ovdje su iza nas i grobovi prvih kršćana, tako da ima posebnu jednu simboliku. A meni kao gradonačelniku doista je pretpostavlja jednu iznimno zadovoljstvo, iznimnu čast, da tako kažem, što evo imao sam priliku s druge obitelji s područja našeg grada, vjerničke obitelji, započeti postaje križnog puta. Solinskom gradonačelniku ovo nije prvi put da nosi križ na križnom putu. Kaže kako sam križ nije težak, već da su puno teži životni križevi koje nosimo. Danas su opterećeni mnogim križevima, prije svega križevima modernog života koji izazivaju jednu otuđenost unutar obitelji, između djece i roditelja, između supružnika i svih nas zajedno. Tako da vjerujemo da smo kroz razmišljanje postajemo ovog križnog puta, zapravo svako od nas mogao prepoznati sebe. Solin se trenutno sprema za jedan poseban događaj. U rujnu će se obilježiti treći nacionalni susret hrvatskih katoličkih obitelji, a grad na Jadru spremno će dočekati i tu manifestaciju.
Brojne obitelji javljaju se i u grad i u župe koji su spremne prihvatiti brojne hodočasnike i druge obitelji iz Hrvatske i susjedne Bosne i Hercegovine, sve hrvatske obitelji koji će pohoditi tih dana naš grad i grad Split i općenito ovu našu nadbiskupiju. Križni put započeo je u amfiteatru, nakon Dalibora Ninčevića križ je preuzeo župan splitsko-dalmatinski Blaženko Boba, a nakon njega i još 12 bračnih parova. Posljednja postaja križnog puta bila je kraj groba najpoznatijeg salonskog mučenika, zaštitnika Splita i splitsko-makarske nadbiskupije, Svetog Dujma. Poštovani gledatelji, za kraj vas podsjećamo na najzanimljivije teme emisije. Na Splitskom gradskom vijeću usvojena izmjena i dopuna DPU-a za Žnjan. Općina Dugi Rat proslavila četvrt stoljeća. U Solinu tradicionalno organiziran križni put na korijenima kršćanstva. Toliko u ovotjednom izdanju Sedmice. Budite s nama ponovno za tjedan dana. Do tada srdačan pozdrav!